Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Izuzetno mi je zadovoljstvo u našem studiju po prvi puta pozdraviti jednu izuzetnu damu. S nama je profesorica Asenka Kramer, inače predsjednica udruge Dijete Razvod. Gospođa Kramer je na hrvatski prevela jedine dvije knjige koje se bave tom problematikom. Knjigu Richarda Varshaka, Otrov razvoda, i Karin i Nika Woodla, Otuđenje od roditelja. Inače, gospođa je profesorica engleskog jezika i književnosti, diplomirana je etnologinja. Inače, a kad ne radi, a radi puno, brine se za svoju staru i bolesnu majku. Gospođo Kramer, dobro vam večer. Dobrodošli. Dobar večer, vama i svim gledateljima. Hvala na pozivu. S nama je i dr. Herman Vukušić, ugledni hrvatski psihijatar i društveni aktivist koji je naročito aktivan na društvenim mrežama. Doktore Vukušiću, dobro večer vama. Dobar večer, zadovoljstvo mi biti ponovo u emisiji i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Idemo odmah na uvodni prilog kolegice Mateje Jozeljić. Zanimljivog naziva Jelena Veljača, najviše državne počasti za novu aktivističku zvijezdu. Malo prosvjedničkog duha s beogradskih ulica prenijeto je i na hrvatski glavni grad Zagreb. Vi ste promjena! Vi ste promjena! Vi svi ovdje, okrenite se! Ona je došla iz Beograda. Vi! I u Beogradu već 3-4 mjeseca ljudi lunjaju po ulicama, bune se i na neki način daju legitimitet tamošnjoj vlasti. Vi! I ona je iskoristila tu priliku da dobije najprije medijsku pažnju i na neki način to je i teatar apsurda ili zabune, jer se tamo pojavio i Andrej Plenković, protiv kojeg su nominalno ti prosvjedi bili usmjereni. Za razliku od Srbije, gdje premijerka Brnabić izbjegava podržati Boška Obradovića i ekipu, premijer Andrej Plenković imao je veliko razumijevanje za prosvjednike predvođene Jelenom Veljačom, pa se ove subote čak i osobno uputio na Tomislavac. Mi živimo u demokraciji, u slobodnom društvu, u slobodnim medijima i da svoju ulogu pojedinci, grupe građana imaju, trebaju realizirati. Svaki prosvjed, pa bio i ovaj najbolji, najplemenitiji za najbolje svrhe, se zapravo trivializira i estradizira ako se radi i krene kao nepolitički prosvjed. Jer ne možete prosvjedovati protiv vlasti zajedno s vlasti. On je sklon tim PR-ovskim štosevima, on je formirao jedan laboratorij slave u Banskim dvorima. Tamo je sve simulakrum, kao što bi rekao Bodriljar. Znači, ne postoji stvarnost ako nije u masovnim medijima, pogotovo na televiziji. I u tom smislu taj cijeli performans Jelene Veljače je jedan veliki simulakrum koji će nakon recimo 2, 3, 5 mjeseci se kao takav pokazati, a žene će i dalje biti žrtve zlostavljanja. Inicijativa Spasi me toliko je zaintrigirala premijera da je otišao korak dalje, pa je čak 2 sata izdvojio za probleme obiteljskog nasilja koje pokušava riješiti s Veljačom. I sada kao nekakav spasitelj se pojavio Jelena Veljača, prima je premijer i dogovaraju pod jedan čitav niz apsurdnih mjera. Recimo, dogovorili su jedinstveni telefon za zlostavljanje žene i zlostavljanu djecu. Iako je poznato da je upravo ta udruga koju sam spomenio već 2013. se izborila za jedinstveni telefon za zlostavljanje pretučene, silovane i na drugi način zlostavljane žene u cijeloj Hrvatskoj, i postoji još 5 takvih telefona u Hrvatskoj. Postoje sigurne kuće, autonomne kuće, postoje aktivistkinje koje su svoje slobodno vrijeme, svoje emocije posvetile tome, i one su na neki način ovim ponižene i dovedene u situaciju koja je kontradiktorna. One hoće
i žele da bude nešto bolje i zbog toga one su ostale sada negdje u drugom planu. Hrvatska predsjednica ipak nije bila na razini premijera. Kolinda nije otišla na prosvjed, a nakon salve javnih kritika Jelene Veljače i poklonika njezina kulta, ipak joj je organizirala prijem na Pantovčaku. Jelena Veljača je na N1 nakon prosvjeda cinično rekla da vjerojatno predsjednica ima jet lag i da i ona često pati od jet laga, pa ju razumije zašto nije došla. Ja osobno nakon takve primjedbe ne bi nikoga koji je takvu primjedbu odaslao, ne bi pozvao na službeni razgovor u ured predsjednika. Ono što bi zamjerio da je Jelena Veljača ovako s visine pedagoški prigovorila predsjednici što nije došla na njen skup, znači da je bilo ko ozbiljno na strani predsjednice, ne bi je primio upravo zbog te jedne drskosti koja je naprosto iskazuje jedan dio njene naravi, možda zbog toga i bježe muškarci od nje. Zaključci sastanka na vrhu bili su vrlo važni. Mediji su se odmah raspisali o jeleninim mokasinama, dvije vrlo slične frizure i pažljivo nijansiranim bluzama dviju velikih dama. Ja na cijeli taj projekt zvan Jelena Veljača ili ne znam Jelena Ožujak i Travanj gledam kao jedan niz sapunica koje pruža tim ženama šansu da dobiju, kako bi predsjednica rekla, visibility ili vidljivost u javnosti, a rezultate treba vidjeti kako će izgledati. Nova aktivistička zvijezda Jelena Veljača svoje mjesto u balkanskoj zvijezdanoj orbiti davno je pronašla, glumeći u sapunicama. Slavna je postala i u Beogradu, no ipak, kako je Hrvatska za razliku od Srbije usvojila Istanbulsku konvenciju, mnogi su sada prepoznali priliku i krenuli u bitku za 10 milijuna eura, koliko će se podijeliti hrvatskim suradnicima velikog Grevija. Tu radi o proračunskim sredstvima koja su planirana sa 70 milijuna kuna, to su veliki novci i treba vidjeti na koji način će se oni distribuirati. Tu će tek, ajmo reći, pravi fight nastati s obzirom da ne vjerujem da će udruge koje godinama se time bave, koje godinama lobiraju, koje su na kraju krajeva izlobirale, djelomično izlobirale i potpisivanje same Istanbulske konvencije o kojoj smo imali jako puno prijepora u društvu, da će one jednostavno prepustiti to mjesto jednoj novopečenoj udruzi koja se tim problemom bavi desetak dana. I dok se mnoge udruge s višegodišnjim stažom u istinskoj borbi protiv nasilja u obitelji bore s medijskom ignorancijom i političarima koji za njih nemaju vremena, Jelena Veljača znala je iskoristiti svoje prednosti. Sve to skupa je povezano samo sa jednom osobom, dok možda neki drugi ljudi koji se godinama time bave, 20-30 godina, su gurnuti po stranu. Od Jelene Veljače se moglo očekivati recimo da bude začetnica ili druga po redu pokreta Me Too, da se vidi recimo problem ili fenomen spolnog zlostavljanja u tim glumačko-režisersko-umjetničkim krugovima. Ovako je to sasvim sigurno ostavilo dojam među razumnim ljudima da se tu radi o nekoj vrsti aktivističke sapunice koja do sada ima tri dijela. Znači prvi dio kod kralja Tomislava, drugi dio u Banskim dvorima i treći dio na Pantovčaku. Nije trebalo dugo čekati i već se počelo spekulirati da bi Veljača nakon građanskog aktivizma mogla ući i u politiku. A znamo da ne voli desnicu. Valjda zato u njezinoj borbi protiv nasilja nema mjesta za slučajeve poput nokauta koji je na Cvjetnom trgu od Josipovićeva simpatizera pobrala doktorica Ružica Čavar. Heroina novog aktivizma nije se osvrnula niti na slučaj zlostavljanja Tončice Anastasije Bago, bivše supruge SDP-ovog ministra financija Borisa Lalovca. I SDP-ov gradonačelnik Rijeke Vojko Obersnel voli napadati žene, ali Veljača i o tome šuti, jer ako je suditi po njezinim nastupima, na zlostavljanje žena u Hrvatskoj pretplaćeni su samo desničari i Hrvati.
Profesorice Kramer, recite nam, kako ste vi doživjeli subotnji skup koji je uveličao svojom nazočnošću i gospodin premijer inicijative Spasi me? Pa ja sam čitala tekstove inicijative Spasi me više. Ja nisam išla tamo jer nisam ni imala vremena ni volje ići tamo. I tekstovi su zapravo gotovo identični. Imaju sličan taj lingvistički izričaj. Mislim da to piše par osoba ili uređuje tekstove, dodaje, izmišlja. Ono što me šokiralo na stranici Spasi me je ogromna količina verbalnog nasilja. Kad se pročita tekst o nekom zlostavljanju, onda ispod toga treba ga palicom, treba ga metkom, treba ga ovim, treba ga onim. I kod mene, meni je taj skup izgubio svaki kredibilitet. Ako neko ne moderira takvu stranicu gdje deseti tisuća ljudi su. Drugo, kad se radi o nasilju, prevelik je naglasak ove inicijative na nasilju nad ženama. Ja osobno mislim da su žene i muškarci već veliki, da postoje puno ranjivije skupine nad kojima se redovito vrši nasilje. To su djeca, invalidi, stari, bolesni, nemoćni. I da je možda na tome trebao biti naglasak. Jer to što se priča o rodno uvjetovanom nasilju i da neko nad nekim se vrši nasilje samo zato što je žena, to je odavno napušteno u stručnoj literaturi vani. Zna se da je nasilje transgeneracijski uvjetovano i da je zapravo pitanje moći i kontrole. Jačeg nad slabijim, oprostite. Ne, ja sam vama upao riječ, meni je žao sada radi toga, ali dajte mi recite na kojem je mjestu Hrvatska kada govorimo o nasilju nad ženama u Europskoj uniji? U Europskoj uniji najmanju stopu nasilja nad ženama imaju tri države. 2019. su podaci OECD-a, objavljeni 2019. Austrija, Švicarska i Hrvatska imaju najmanju stopu nasilja nad ženama. Znači, negdje smo i na razini Švicarske, stvarno? Da. Hvala Bogu. Ali zato percepcija u javnosti nasilja nad ženama, tu smo u vrhu, zato što se jako puno o tome piše, govori, naglašava, sirote žene. Ženama se zapravo, žene se time ponižava, kao da su nesposobne za sebe se izboriti, što očito su sposobne, pa ne bi mi bili u vrhu. Po najmanjem broju nasilja nad ženama. Dobro. Meni je drago ako je tako, ako je najmanje, ali ako je i to malo nasilja, naravno da ga treba osuditi, da se treba zaštitnički ponašati prema ženama, da počinitelji trebaju biti zakonom kažnjeni. Doktore Vukušiću, što nam vi možete reći o toj ulozi medija u Hrvatskoj koji, eto, pronađu novu aktivističku zvijezdu i onda je to tako pomodno, tako fino, piše se o frizurama, o bluzama, o mokasinama u uredu predsjednice. Pa nije to ono čime se bavi gospođa Kramer već godinama koja se brine, čućemo dalje u emisiji, o toliko i toliko razvedene djece razvedenih roditelja i toliko problema. Znači, ti ljudi ne mogu, poput gospođe Kramer, doći do premijera da razgovaraju s njim dva sata, a bave se godinama, cijeli život time, ali kad si zvijezda sapunice i kad malo podsjećaš na Brunu Esih ili Dijanu Zadravec, onda možeš brzo doći kod gospodina premijera. Samo evo prvo da ja kažem svoj osobni stav oko cijelog tog prosvjeda. Naravno da pozdravljam svaku inicijativu koja će spriječiti nasilje u bilo kojem obliku. Osobno, ja sam inače volio čitati kolumne gospođe Veljače, ponajviše one objavljivane u dnevnom tisku. U nekima je ona vrlo hrabro, otvoreno, ne kršim etiku jer je ona o tome sama pisala, govorila o svojim osobnim problemima zbog kojih je potražila i određenu vrstu pomoći. Dakle, to apsolutno... Kakve pomoći? Nisam... Ona je konkretno rekla da dolazi na kliniku za psihološku medicinu gdje ja radim i ja sam to čak u jednom tekstu i pohvalno se prema tome izrazio. Jer kad netko tako govori o svojim odlascima kod psihijatra, za mene je to zaista vrlo pohvalna stvar. Znači, to je... Ona je na način skinula stigmu i ja na tome čestitam sa velikog dijela ljudi koji dolaze. Imala je problema, pa je dolazila, ali je imala i hrabrosti progovoriti o tome. Da, uglavnom to je zaista vrlo pohvalno i tu oko toga nema dvojbe. Jasno. Drugo, iz tih nekih njenih kolumni kod prije par godina se vidi da ona imala svoje neke intrinzične unutarnje porive da se bavi humanitarnim radom i to je sve u redu. Međutim, ono što ja hoću, na što hoću upozoriti, a to je, referirao bih se na riječi profesora Letice,
na sintagmu ponižene aktivistice. Znači, nisu problemi i rješavanje i niti se hrvatska zajednica, odnosno hrvatsko društvo, bavi nasiljem od pretprošle subote, odnosno od prošle subote. Znači, godinama postoje udruge, postoje aktivisti, postoje cijeli sustav koji se pokušava nekako nositi s tim i niti će povijest početi, niti završiti sa tim prosvjedom u Skupu. A kad ste me pitali oko uloge medija, imam dvije stvari za reći. Nažalost, u Hrvatskoj mediji su ti koji stvaraju i ruše idole i ikone. Bilo da je riječ o političarima, javnim osobama ili nekome trećem. Pa je tako jedan nonšalantni pristup medija u ovom slučaju, odnosno glorificirajući, može biti vrlo opasan. Zašto? Zato jer se u svjetlu svega ovoga vrlo lako otvori, što je profesorica rekla, nasilje nije odgovor na nasilje. Jezik nasilja na društvenim mrežama, na forumu, kojim se obraćaju prema potencijalnim počiniteljima, pazite, to su potencijalni počinitelji, osude koje se tamo iznose su velikom većinom još uvijek u prostoru nedokazanoga. Nasiljem nikako ne možemo odgovoriti na počinjeno nasilje, makar ono i bilo dokazano, odnosno nedokazano. Završit ću sa primjerom koji je svima vrlo svjež. Nakon tragedije u Novom Zelandu, svi novozelandski mediji koji su prikazivali počinitelja, zamračili su, odnosno zamaglili su njegovo lice. S minimalni dio podataka je u javnosti iznošen o njemu i njegovom privatnom životu. Da ga budale ne bi slavile. Sad vas samo pitam, koliko smo mi imali prilike u novinama i u elektronskim medijima pratiti slučaj Daruvarac i lik i djelo gospodina Daruvarca nakon onog stravičnog čina koji je počinio u kafiću? Struka psihološka i psihijatrijska je davno dokazala da se agresija, bez obzira da li se radi o heteroagresiji prema van ili autoagresiji prema unutra, suicidima, način izvješćivanja novinarskog o agresiji uvelike dovodi do toga koliko će agresije u buduće biti. Nažalost, mi u Hrvatskoj imamo trajni trend da kroz pristup medija, nažalost, glorificiramo nasilje. Populariziraju se nasilnici, hoćete reći. Znači, Daruvarca je trebalo zamutiti zapravo. Prvo tako. Izvolite, gospođo. Zato je kod nas percepcija da ima jako puno nasilja nad ženama, a mi imamo najmanju stopu nasilja nad ženama skupa sa Švicarskom i Austrijom. Vraćam se na ono. Ima li nasilja nad muškarcima? Ima. Naime, nasilje nad ženama i nasilje nad muškarcima, kao što je vani struka utvrdila da je nasilje transgeneracijska stvar, i da je pitanje moći i kontrole, naravno da ima nasilje nad muškarcima. A kad govorimo o nasilju nad djecom, što je meni nekako područje u kojem sam najbolje informirana, kod nas su to podaci dosta nedostatni i teško dostupni meni. Međutim, američki statistički zavod, da ga tako nazovem, oni kažu da žene apsolutno vode u nasilju nad djecom. Nad djecom? Svako može biti nasilnik, to nema veze sa spolom. To je pitanje moći i kontrole. I osim toga, ima veze sa tim ko je bio, proživio nasilje kao dijete. To se prenosi onda, je li tako? Jasno. Gospodine Vukušiću, možete vi komentirati činjenicu, eto, da jel mogu biti žene nasilnici nad muškarcima? Mogu. I to je što je profesorica rekla, to je apsolutno, znači da je u Hrvatskoj stvar percepcije da mi, za razliku od čistih statističkih podataka koji pokazuju da smo u tom nasilju nad ženama na sreću ovoga među najsvjetlijim primjerima u Europskoj zajednici, nasilje po tom pitanju ne poznaje nikakve granice. Ja to mogu osobno potvrditi, mogu ovdje evo reći pred hrvatskom javnošću, ja sam žrtva obiteljskog nasilja. Ja čovjek nisam to čuo dobro. Ja sam žrtva obiteljskog nasilja, s obzirom da je prošao period rehabilitacije, da sam u dobrim odnosima sa drugom stranom, u međuvremenu, da smo mi sve naše nesuglasice izmirili, ja o tome ne bi govorio, ali ja sam žrtva obiteljskog nasilja. Kako? Vi ste velik čovjek. Kako ste vas neko mogao... I takvih kao ja, muškaraca, ima u ovoj državi jako puno. Dobro, ali kako ste vi mogli biti žrtva obiteljskog nasilja? Mogao sam i neka to bude za potrebe ove emisije ovoga... To. Međutim, kad sam mi pitali da li muškarci... Znači, postoji presuda o tome. Kad ste me pitali, definitivno, znači, tvrdim, muškarci, i o tome se, nažalost, još uvijek malo govori,
malo priča. Nasilje, što je rekla profesorica, ne poznaje granice, ono je transrodno, transgeneracijsko i transregionalno. Da. Transregionalno. E, ako je transregionalno, prije nego uzmemo telefon, imam onda još jedno pitanje za vas. Hrvatska je naprednija od Srbije u tom kontekstu. Pa mi smo usvojili Istanbulsku konvenciju, koliko god, eto, mi smo bili protiv toga iz nekih razloga, iz nekih drugih razloga, ne zbog toga jer bi zagovarali nasilje. Međutim, kako to da, mislim, gospođa Veljača je cijenjena zvijezda, cijenjena glumica i u Beogradu, ne samo u Zagrebu, kako to da ne radi, recimo, tamo ovako slične prosvjede ili se nije pridružila, ne znam, Bošku Obradoviću? Kako, mislim, ako je nasilje, nema granica, ona je aktivna u regionu, pa valjda nasilja ima i u Srbiji. Kada ste me predstavljali, spomenuli ste da sam društveni aktivista. Većina gledateljica zna da se ja bavim dugi niz godina braniteljskom populacijom. Mi već već duže vrijeme u suradnji sa dvije zajednice udruga branitelja liječenih od PTSP-a pokušavamo dogovoriti jedan regionalni susret ratnih veterana iz cijele bivše Jugoslavije koji obolio od PTSP-a. Na tom se susretu se neće govoriti ko je prvi zapucao i tko je po kome pucao, nego o traumama koje su ljudi proživjeli, kako se oni u svojim zemljama sa njima nose. I tu će Hrvatska ponuditi vrlo konkretne i dobre iskustva. A mislim da bi to bilo, evo, ja želim gospođi Veljači da u svom društvenom aktivizmu dođe do tog sljedećeg levela. Zaista, evo, ovu našu nekakvu pozitivnu vibraciju prenese i u regiji, odnosno i u Beogradu, to je podneblje koje njoj nije strano. Idemo sad pozdraviti jednu damu koja je, eto, imala svojedobno hrabrosti o obiteljskom nasilju progovoriti pred kamerama Bujice. Na telefonskoj liniji u Zagrebu pozdravljam gospođu Tončiku Anastaziju Bago, bivšu suprugu SDP-ovog ministra financija Borisa Lalovca. Gospođo Bago, dobra vam večer. Dobar večer i vama i gostima i gledateljima. Mi smo medijski pratili vaš slučaj od samoga početka. Objavili smo u našoj emisiji eklatantne dokaze o vašem fizičkom i psihičkom zlostavljanju. Međutim, s obzirom da je zlostavljač bio moćna i visoko rangirana politička osoba u bivšoj vladi Zorana Milanovića, vi niste uspjeli dočekati pravdu. Možete li nam nešto više reći o tome? Da. Meni je drago što se je razgovarao o ovim temama. Moram priznati da sam malo i razočarana i zbunjena. Samo zbog toga što ja sam poslala nekoliko e-mailova bivši ministri isto i Milanović i Opačić i Bauku i isto nedavno gospodinu Bernardiću i gospođi Sabini Glasovac tražić pomoć. Ali, nažalost, meni se niko nije obratio. Tako da ja stvarno ne znam, stalno čujem kako su se borili za Istanbulske konvencije, kako se bore protiv obiteljsko nasilje, ali stvarno ne znam za koga. Recite nam, gospođo Lalovac, gospođo Bago, da se sad ne vraćamo opet u one traume koje ste proživjeli. Kako je završio sudski spor? Vi ste pokušali preko državnog odvjetništva, pa je to onda se odugovlačilo, vuklo po ladicama. Na kraju sada kažu da je Boris Lalovac nevin. Je li on nevin? Pa nije nevin, ali ja i svoj odvjetnik još se borimo na sudu, ali to se dosta dugovlačilo, tako da ćemo vidjeti kako će to završiti. Kada govorimo eto o nasilju u obitelji, govorimo i o djeci. Ja sad ne bih ulazio u detalje, naravno, radi zaštite djeteta i tako dalje, ali tako nasilje utječe na djecu. Što vi možete reći iz vašeg iskustva?
to je strašna stvar, pogotovo kad su djeca u stanu i vidi nasilja, onda djeca se jako zatvore u sebi i to ostavlja jako puno posljedicu na djecu. Moram priznat da od kad sam se razvela, ja vidim veliko poboljšanje sa djetetom i nadam se da će samo ići u pozitivnom smislu. Ne želim politizirati, ali jedan od mogućih sljedećih predsjedničkih kandidata u Hrvatskoj je Zoran Milanović. Recite nam, kako biste vi doživjeli recimo da on bude izabran za predsjednika države s obzirom na vaše iskustvo u slučaju obiteljskog nasilja nad vama? Pa, meni ne bi bilo drago, iskreno rečeno, samo zbog toga što ja vidim da dosta o čemu oni razgovaraju sa publikom i baš i ne govori istinu, moram priznat. Tako da ja sam se isto obratila njemu nekoliko puta, a nisam imala uspjeh, tako da mislim da to ne bi baš bilo dobro. Na što ste ga upozorili? Jeste ga upozorili na to da vas bivši suprug, da vas je zlostavljao? Jesam i poslala sam njemu nekoliko e-mailova i poslala sam mu dokaze i slike i snimku i svu informaciju, ali i zamolila sam ga isto za sastanke i da mi i ako mi može kontaktirat povratno, ali ništa od toga nije bilo. Tko je pomogao Borisu Lalovcu da se izvuče iz priče? Neki spominju bivšeg ministra unutarnjih poslova. Je li to točno? Pa, tako čujem neke priče, ali ne mogu baš potvrditi. A što ste to čuli ako nije tajna? Pa, tako da, nisam baš sigurna, ali znam da prije nekoliko godina kad sam bila na općinsko državno odvjetništvo u Zagrebu, dala sam iskazu, to je trajalo neki 4-5 sati, a meni je jako čudno što isto nisam nikad dobila kopiju od moje iskazu, tako da šta se dogodilo posle sa mom iskazom, stvarno ne znam. I dajte nam recite ono što je naročito zapanjujuće, gospođo Bago, vi ste se obratili ženama u vodstvu SDP-a. Kako su one reagirale na vaš slučaj, na činjenicu da ste bili zlostavljani? Pa ja sam dosta puta pokušavala doći u kontaktu isto sa gospođu Milanku Opačić i gospođu Sabinu Glasovac. Poslala sam i nekoliko e-mailova i također sam njima isto poslala i dokaze i slike i snimke i nikakav povratnu informaciju nisam dobila od njih. Ja sam i baš zamolila isto i za sastanke na bilo kakav način da mogu postupiti u kontaktu s njima, ali meni nije nikad niko povratno kontaktirao. I na kraju, eto, prozvali ste u zadnjem istupu u Bujici čak i udrugu Babe, žalili ste im se na ono što vam se događa, nudili ste im dokaze. Jesu li vam se ikada ispričali zbog toga što su vas izignorirali zapravo? Što vam se dogodilo i eto, jesu li vam se ispričali radi toga? Ne, nažalost. Oni su vas izignorirali. Vi ste zvali telefonom. Da. Kako je to? Ja sam ih zvala telefonom i čak sam otišla tamo jedan put i ništa. To nije, ništa baš nemam za komentirati, moram priznati. Eto, postupak ide dalje. Vaš odvjetnik je gospodin Željko Olujić. Na tu temu će i gostovati u Bujici. Što očekujete u nastavku, ovo je sad privatna tužba, od hrvatskog pravosuđa? Pa, očekivam pravdu. Vjerujete da je moguće ostvariti pravdu u Hrvatskoj? Nisam sigurna, ali uvijek imam nade. Gospođo Bago, hvala vam lijepa na javljanju u Bujici. Još jednom, eto, u ime redakcije i Zeon televizije čestitamo vas na hrabrosti. Hvala i vama. Možemo eto redom komentirati. Gospođo Kramer, što vi kažete na ovaj slučaj? Pa kažem da kod nas ono što inače vidim i u svim slučajevima o kojima roditelji izvještavaju, čak mi donose i presude na uvid, da nema sustavnog djelovanja. To je kako kome dođe, to je tako. Meni je rekao jedan roditelj,
Kaže, sudac. Ja pitam kako vam se zvao sudac. Kaže, kako? Pa srednje ime mu je Bog. Šta ja znam kako se zove? Dakle, kako dođe, tako bude. Što se tiče reakcije udruge Baba, ja sam i od drugih ljudi čula, ako nisu medijski jako eksponirani i slavni i poznati, da zapravo ne trude im se dovoljno pomoći. Moje spremačice nekadašnje, koja je bila 2 godine pred mirovinom, su rekli koju je muž zlostavljao, ono, da je bila sva plava, da nek si potraži posao u nekom drugom gradu u Hrvatskoj. Žena imala 60 i koju godinu. To se sjećam i onda sam ima tome već 10 godina. Dobro, ovo je mogao biti medijski eksponiran slučaj, ali slučaj u kojem bi lijevi ministar bio taj koji bi loše prošao, čak, pa je li možda to zbog toga? Ja čak ne mislim na to, on je koji ima moć. Dakle, zlostavljanje je pitanje moći i kontrole. On je tada imao moć. Da on to danas napravi, ne bi se, drugačije bi se sve to skupa događalo. Imamo, ja mislim da je to pitanje moći. Zanimljiva je još jedna vaša teza da civilizirane države izdvajaju nasilnika iz obitelji, a ne obrnuto. Imamo Austriju. Nasilnika se izdvaja obitelji. To da mater sa djecom ide u sigurnu kuću, a nasilnik ostaje u kući, bez obzira čija je kuća, to je nonsens. To je bolesno. Evo tako. U Austriji se izdvaja nasilnik i on tamo gdje je izdvojen plaća neku naknadu za smještaj. Da to sad banaliziram malo, to je kao neki hotel za samce, ima sad psihosocijalni tretman. Kad je spreman ponovno se civilizirano ponašati, onda se može vratiti svojoj kući. Zašto mi to tako ne rješavamo, nije mi jasno. Osim toga je sama Erin Pici, koja se odrekla svoje, koja sama se svoje ideje o sigurnim kućama, koja ona osnovala zapravo i pokrenula prije više desetljeća, ona se očitovala, ona je knjigu napisala o strašnom nasilju koje je povremeno viđala u sigurnim kućama. Jer su te žene traumatizirane. Možda su bile i nasilne prije nego što su došle u sigurnu kuću, a možda je to možda... Znači ima nasilja i u sigurnim puno kućama? Puno nasilja, ona je izvijestila jako puno nasilja u sigurnim kućama, ona smatra da je to jako loše rješenje. A dajte recite, kad smo već tak moderni, da vas još nešto pitam... Šta je s ovim istospolnim vezama? Kako je tamo? Što vi nam možete Amerikanci kao stručnjak? Amerikanci su našli, evo kako ja pratim njihov ovaj Census Bureau, to je njihov zavod za statistiku, puno više nasilja ima u lezbijskim vezama nego u heteroseksualnim. Ozbiljno? Da. Znači, ono... Da, da, puno više nasilja. Homoseksualne su negdje između. U lezbijskima najviše nasilja, pa homoseksualne, pa heteroseksualne. Dakle, nije to samo muška stvar. To je statistički stvar. Podatak. To je njihov statistički podatak na stranicama njihovog US Census Bureau. A kako mogu biti tak nasilni? Pa ne znam, ja sam mislila samo muškarci su nasilni. Poanta je u tome da znači, opet nasilje nema granice. Nema granice, nema granice. Nema Hrvatsko, u Hrvatskoj se cijelo vrijeme godinama znači, se prodaju ta sintagma o muškarcu kao... ovoga, kao stereotip taj. Stereotipu kao nasilniku i o tome da... U brakorazvodnom u parnici dijete mora pripasti majci. Ona je kao dio majke. Ono se uopće ne odvaja u percepciji. To je percepcija u Hrvatskoj koja je anakrona, zastarjela, koja je u sukobu sa modernim, znanstvenim, sociološkim, psihološkim i psihijatrijskim stavom. Ali to samo perpetuira nasilje, jer su u takvoj soluciji... Tako, samo pogoršava nasilje. Absolutno. Kad pripadne majci, onda imamo slučaj Pula, pa dođe do... Standardi. Može se to dogoditi kad pripadne ocu. Mora se uključiti oba roditelja. Jasno, znači, dobro, naravno. Zlatni standard je, ako već ne možeš, ako dijete ne može imati obitelj, nek ima najbliže obitelji, a to je podjednako vremena sa oba roditelja. Ok. Jedinako roditelj... Dajte još nešto prije nego uzmemo sljedeći telefon. Kritičan sam prema predsjednici u zadnje vrijeme, ali sad ću je isto kao i profesor Letica i Peternel u prilogu malo braniti. Ona je jednom zgodom izjavila da građani Hrvatske koji žive u Hrvatskoj državi, državljani Hrvatske su politički Hrvati. I nova aktivistička zvijezda, gospođa Jelena Veljača, je zbog toga oštro napala i rekla da ne moraju svi oni koji su državljani Hrvatske se osjećati kao Hrvati, niti biti politički Hrvati. Nešto otprilike tako je napisala na, ili u kolumni ili ne znam gdje. Uglavnom, međutim, sada kada govori o nasilju i naročito kad govori o nasilnicima, kaže da nasilnici nisu građani, nego da su Hrvati nasilnici. Što vi kažete o tome, gospodine?
doktore. Kao prvo bih se referirao, nisam znao evo, do vašeg gostovanja u vašoj cijenjenoj emisiji za ovu opasku da je predsjednica imala jet lag i slažem se sa profesorom Leticom i sa kolegom Peternelom, to je apsolutno neprimjereno i tako se, koliko sam god i ja kritičan osobno prema predsjednici, to nije jedan nivo ovoga razgovora. Dapače, i gospođa Veljača i se osvrnulo prema ministrici Murganiću ovoga na način da je žao što se ljudi javljaju njoj, a ne ministrici, što je daleko od istine. Mislim, ministrica Murganić obavlja jedan posao koji je vrlo zahtjevan, ne da ikoga branim. Ali to je jedan resor u kojem ljudi ipak u velikoj većini slučajeva vrlo savjesno obavljaju svoj posao. Ali preko 1000 socijalnih radnika u sustavu. I onda možete misliti pod kojim su pritiskom i pod kojim su burnoutom. 1000 socijalnih radnika. Preko 1000, oko 1400 pročitalo se. I sad, evo, da se vratim na ovo. Znači, u sve moje želje i pohvale koje sam naveo za gospođu Veljaču i dobre želje za njenim daljnjim humanitarnim aktivizmom, ona mora apsolutno isključiti ovakve opaske koje idu opet u jednu domenu stvaranja nekakvih stereotipa o tome tko čini nasilje, a tko ga ne čini. Kao što smo već vidjeli tijekom ove emisije, i ja ću po treći puta ponoviti, nasilje ne poznaje granice. Ok. Idemo sad uzeti još jedan telefon, još jednu damu. Na telefonskoj liniji u Zagrebu pozdravljamo doktoricu Željku Markić, predsjednicu udruge U ime obitelji. Gospođo Markić, dobra vam večer. Dobro večer vama i vašim gostima i vašim gledateljima. Gospođo Markić, ne znam jeste imali prilike vidjeti prilog, ali uglavnom profesor Letica i doktor Peternel su izvojili jednu zanimljivu tezu, naveli jednu zanimljivu tezu o tome da je ovaj prosvjed koji se dogodio u Zagrebu u subotu unatoč plemenitim namjerama većine prosvjednika zapravo od strane dijela organizatora možda čak i zloupotrebljen, jer je krenula bitka za zanimljiv financijski kolač, kako kaže Letica, od 70 milijuna kuna iz državnog proračuna za one koji će imati eto prilike biti u Hrvatskoj nekakva ispostava, ajmo to tako nazvati, velemoćnog grevija kojeg propisuje Istanbulska konvencija. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa ja kao prvo mislim da je svi se slažemo oko toga, kako god da gledamo na neke druge stvari možda u životu, svi se slažemo oko toga da žrtve nasilja treba zaštititi, da nasilnike treba, ako ikako moguće, rehabilitirati i vratiti natrag u društvo i da oko toga nema nikakve dileme. Hrvatska ima zakone koji omogućuju sve ove korake da se provedu, ali ti se zakoni nedovoljno dobro provode. Ono što se dogodilo, ovaj fenomen toga da je jedna kolumnistica, jedna glumica, kolumnistica Jutarnjeg lista dobila ovakvu pozornost premijera, dovedeno je do apsurda. Prvo, za mene je apsurd da je gospodin premijer došao na prosvjed koji u stvari bio usmjeren protiv njegove vlade i protiv načina na koji oni koji su organizirali prosvjed vide rad njegove vlade. Oni su nezadovoljni s time kako se njegova vlada odnosi prema nasilju u obitelji. Ok, dakle on dođe na prosvjed protiv samoga sebe. Ja? Druga stvar, brojke oko tog prosvjeda, ako se prisjetimo pri godinu dana prosvjeda protiv ratifikacije Istanbulske konvencije, ispada da je na ovom prosvjedu bilo nešto malo manje ljudi nego na punom trgu i na punoj rivi u Splitu. Tada je premijer omalovažavao prosvjednike koji su mu jasno govorili da se treba poduzeti korake protiv nasilja, a ne ratificirati još jedan dokument kako bi si neko gradio europsku karijeru u Europskoj uniji. Dakle, mi, koliko ja vidim, imamo jednu situaciju gdje je gospodin Plenković želio ovu situaciju sa gospođom Veljačom, da li ona tog svjesna, da li ona u tom sudjelovala ili ne, iskoristiti da ponovno nama protumači svima 2 mjeseca pred europske izbore, kako je u stvari bez veze se dizala halabuka oko Istanbulske konvencije, kako je on za zaštitu žrtava i kako on tu želi nešto napraviti. On je taj koji odlučuje proračun. On drži u svojim rukama kao premijer ove zemlje kompletan budžet Republike Hrvatske. Umjesto da je dodijelio više novaca samo sebe za pomoć žrtvama, njihovoj djeci, rehabilitaciji, ovim ljudima poput vaše gošće koji godinama rade nesebično za pomoć tim ženama, muškarcima, obiteljima, on evo sada vodi bitku oko toga da poveća
3 milijuna kuna da uzme još iz proračuna kako bi imao više novaca za reklamiranje samoga sebe pred izbore za Europski parlament. Baš ste dotakli eto tu temu. Zanimljivo je to. Znači, što je s tim udrugama, gospođo Markić? Ovdje imamo jednu izuzetnu damu, predsjednicu udruge Dijete razvod. Pa na kraju krajeva, evo, ne morate vi biti dobri s nekim lijevim udrugama, nekim pojedincima tamo. Ne moraju te lijeve udruge biti dobre s vašom udrugom. Ali ne bi li kriterij za dodjelu sredstava trebao biti nečija aktivnost, nečije zalaganje, nešto što ljudi zaista rade, nego ajmo sad 10 dana napraviti malo halabuke, pa onda možemo čvaknuti dio kolača. Što vi kažete? Ma gledajte, sredstva iz proračuna se ne koriste kako bi se osiguralo opće dobro, već se najvećim dijelom koriste kako bi se stjecali politički bodovi. Pa čak i na ovoj krvavoj priči žena i djece i muškaraca koji trpe nasilje. Dakle, i na toj muci nečoj, osobno, na tim tragedijama, svatko od nas koji je bio u dodiru sa takvim nasiljem, takvim lomovima, kakvi se događaju u zajednici koja je najvažnija u društvu, a to je obitelj, mi znamo kako ti ljudi se muče i koliko trpe. I sad na tome zarađivati novac, na tome stjecati političke bodove je sramotno. A ova cijela situacija je mene jako podsjetila na to kako su udruge, lijevim udrugama je HDZ i za vrijeme gospodina Sanadera i za vrijeme gospođe premijerke i sada evo očito za vrijeme gospodina Plenkovića daje novac zato da bi ih pustili na miru. I to je ta jedna igra u kojoj kada je na vlasti SDP, on daje novac tim udrugama zato što se slaže s njihovim djelovanjem i drugim djelovanjima, parapolitičkim djelovanjima, a kada je HDZ na vlasti, on im daje novac zato da ih ga ne bi napadale. Klasična predizborna kampanja premijera u kojoj on, nažalost, zloupotrebljava naš novac i žrtve nasilja da bi pokušao popraviti svoj prilično loš rejting. E, kad ste ga se već dotakli, zadnje pitanje za vas, gospođo Markić. Tamo je demonstrirao, odnosno dao je potporu protiv nasilja. Svaka čast, bez obzira sad. E, motivi su nešto drugo, ali što je sa njegovim seksističkim izjavama namijenjenim, recimo, gospođi Bruni Esih u Hrvatskom državnom saboru? S druge strane, da budem objektivan, što je sa seksističkim izjavama nekih oporbenjaka, poput recimo Kreše Beljaka, prema gospođi Ruži Tomašić? Možete mi komentirati ta dva slučaja? Ma, ono što mi imamo pred sobom u velikom dijelu javnih osoba i političara, ali ja bih rekla evo i za gospođu Veljaču. Ona se zalaže za žene javno, a ona obično u svojim kolumnama vrlo često iznosi uvrede, odnosno omalovažava žene koje ne dijele njezin svjetonazor i njena mišljenja o drugim pitanjima. Prema tome, kako ljudi koji ne uvažavaju druge ljude koji misle i govore drugačije od njih mogu autentično štititi one koji su žrtve nasilja bilo koga, ovakvog najradikalnijeg nasilja. Što se tiče ovih seksizama, odnosa prema ženama, vrijeđanje, to je taj jedan način, neke žene u ovom društvu se smije vrijeđati. Neke žene se ne smije vrijeđati. I to je ono što mi kontinuirano vidimo. Bilo u napadima na gospođu Brunu Esih, bilo u napadima na gospođu Ružicu koja je bila napadnuta od onog gospodina koji je bio član HNS-a, koji sad promovira po, ne znam gdje je to bio, po u Francuskoj, negdje promovirao Esperanto i Hrvatsku kao da nikad nije bio nasilnik. Dakle, neke se smije vrijeđati, ali neke se ne smije vrijeđati. I čim je takva situacija, to znači da neće biti pomaka. Da bi se moglo mijenjati stvari u društvu, mi moramo imati jasno dogovorene kriterije koje vrijede za sve, a ne da su neki podobniji ili da su neki jednaki, a neki manje jednaki. Gospođo Markić, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vama i pozdrav vašim gostima u studiju i vašim gledateljima. Eto, sad ćemo, prije nego odemo u studiju, otići kratko na reklame. Upozoravaju me iz režije da moramo i od nečeg živjeti. Pa eto, i minuta i pol za reklame i odmah smo natrag u studiju Bujice. We'll be right back.
Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Proljeće u tvoj ormar sljeće. Ovaj vikend dođi u Westgate i ne propusti late night shopping popuste. Pozdravi proljeće u subotu uz predstavu Cvjetno društvo, a u nedjelju uživaj u specijalitetima Špičakove kuhače. Westgate Shopping City. Najnovija knjiga Tihomira Dujmovića nastala je u medijskom kućnom pritvoru u koji je autor stavljen, a zove se Regija kao treća Jugoslavija. Promocija knjige je 1. travnja u 19 sati dvorana Vijenac na zagrebačkom Kaptolu. Promotori su profesor dr. emeritus Andrija Hebrang i dr. Zlatko Hasanbegović. Knjiga se ovim putem ekskluzivno može naručiti na broj 099-399-6011 i na autorovom Facebook profilu. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, boli zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Eto nas natrag u našem studiju, pitanje za doktora Vukušića. Doktore, i vi i gospođa Kramer bili ste vrlo aktivni na društvenim mrežama povodom ovog prosvjeda od subote. Vi ste se između ostaloga zapitali čemu uopće služi Istanbulska konvencija kada sada se prosvjeduje na ovakav način. Da, ja sam bio, bila mi je čast sa zakladom Vigiljare i gospodinom Batarelom odnijeti one potpise u Sabor i sudjelovao sam na skupu ispred zgrade vlade i parlamenta gdje smo tada upozoravali. Ja sam konkretno rekao da niti u jednom zarezu Istanbulske konvencije koje govori o borbi protiv nasilja, ne vidim nikakvog spora. Za mene su bila sporna neka pitanja koje su se i danas i gdje god treba ću te elaborirati, ticala takozvane rodne ideologije. Međutim, kada smo već ratificirali prije godinu dana Istanbulsku konvenciju, ako je ona na snazi sada već evo preko 3 mjeseca, na snazi, kako je moguće da onda premijer obećaje da će se u srednjem, kratkom i dugom roku dogoditi stvari koje su već definirane dokumentom koji smo mi kao punopravna članica Europske unije potpisali koje moramo izvršiti. Znači, meni se to činilo, kao što je rekao, evo, da parafraziram, odnosno ponovim uvaženog profesora Leticu, kao jedan teatar apsurda koji je bio posve nepotreban. Zapravo, slažete se s doktoricom Markić da je sve igrokaz? Ja sam i postavio pitanje, kome treba taj igrokaz. Ako će on pomoći jednoj žrtvi nasilja, super, ali ja u to nekako imam određene rezerve. Gospođo Kramer, vi ste isto aktivno... Ja sam pratila, da. Da, vi ste to pratili, uključivali ste... imali ste jednu zanimljivu ocjenu samog skupa. Kako je on na vas djelovao? Skupa je izgledalo kao kult, meni zastrašujuće. Kao kult? Kao kult. Ja sam gledala i snimke. Jer tamo se išlo recimo sa predlozima da sve to nasilje u obitelji uđe u kazneni zakon i o tome su se svi divili. Ali to je ušlo 2015. u kazneni zakon, to je članak 197a. Osim toga, čak i premijer rekao da će se to sad promijeniti. Nema se šta promijeniti, to je već u kaznenom zakonu. Oni ni ne znaju zašto su prosili. Pa je 2015. ušlo u kazneni zakon. Pazite još jedan slučaj, SOS telefon. Pa čuo sam od jedne kolegice... Oni, to je ušlo isto, to je zaključak razgovora da se uvede SOS telefon. Od kad je uveden? Dajte nam vi reći. To je valjda već 30-40 godina. Od kraja 80. Da. Oni to ne znaju. Da vidite prosvjed... Ali tamo svi jednako misle i svi se dive tim nekim idejama i ljudi koji možda nešto drugačije napišu, na njih se radi pritisak strašan. Mora se identično misliti. Ja, šta će o nama sad napisati nakon emisije? Čujte, ja sam jednim okom zagledana u vječnost. Meni baš briga. Nije baš tako, ali dobro, doktore, imamo jedan prilog pa ćemo, može. Zanimljiv nastup u Hrvatskom državnom saboru imao je sinoć doktor Zlatko Hasanbegović,
On je zatražio stanku. Pogledajte radi čega. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskoga sabora, vele poštovana državna tajnice gospođo Rimac, u ime kluba Neovisnih za Hrvatsku tražim stanku u maksimalnom po mogućnosti višednevnom trajanju, a kako bi u ime Neovisnih za Hrvatsku u vezi s donošenjem konačne odluke o glasovanju o ovom važnom zakonu o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma izvršili stranačke konzultacije s gospođom Jelenom Veljačom. Naime, ovo pitanje po svojoj važnosti zbog činjenice da vlada magistra Andreja Plenkovića, gospodina Kuščevića i ostalih bezrazložno odbija više stotina predloženih amandmana i zbog prvorazredne državne i narodne pozadine referendumskog zakona, sve to traži, to prelazi stranačke okvire, traži konzultacije s najvećim hrvatskim moralnim i intelektualnim autoritetima, a gospođa Jelena Veljača u ovom trenutku bez sumnje jedan od nekoliko najvećih hrvatskih moralnih i intelektualnih autoriteta. Hvala lijepo. Doktore, dajte mi komentirajte Hasanbegovića i usput mi recite što je zajedničko Francuskoj revoluciji, Spidermanu i Jeleni Veljači. Pa moram reći da na neki način ugodno pozdravljam satiru, satira se kaže, vi imate iskustva s tim i sarkazam doktora Hasanbegovića. A napisao sam post o tome što je zajedničko Spidermanu, Jeleni Veljači i Francuskoj revoluciji. Naime, jedan od mojih omiljenih filmova je Spider-Man iz 2002. godine, Sema Raimija, i tamo ujak od glavnog junaka Petera Parkera, Ben Parker, kada sazna da mu je nečak super junak, kaže sa velikom moći dolazi velika odgovornost. To je inače citat koji još datira iz Francuske revolucije, iz dekreta Nacionalnog revolucionarnog vijeća. I to je ona moja poruka gospođi Veljači. Ona sad uistinu, evo što je malo sarkastično parafrazirao dr. Hasanbegović, ali zaista ne bez razloga, ona ima veliku medijsku i javnu moć. S njom dolazi velika odgovornost. Moja zamolba u okviru te odgovornosti je da u sklopu svojeg foruma zaista pripazi na činjenicu da se tamo mogu, a i vjerovatno se već pojavljuju, zlostavljači koji su maskirani u žrtve. Zanimljivo. I molim da se da napravi sve da se ne stvori klima lova na vještice. Ima ih u komentarima, kao što sam već spomenula, piše, spraši mu metak u čelo, lupi ga palicom i tako dalje. Koje i da moderira taj govor nas. To je vaš zaključak za kraj. Moj zaključak je sljedeći. Dakle, američke istraživanja su pokazala da djecu roditelji 3 puta češće zlostavljaju ako su nezaposleni, a da siromašni 5 puta češće zlostavljaju djecu nego srednji i bogati sloj. Da se ova država mora početi brinuti za to da svi imaju posao i da žive solidno. Pa će spasti zlostavljanje, manje zlostavljanje. Još manje, onda ćemo biti vrh. I Švicarska i Austrija će biti ispod nas. Znači, važnije je Plenkoviću 2 sata razgovarati o Uljaniku nego raditi PR predstav. To ne samo razgovarati. Uljanik je davno trebao biti riješen, to svi znamo. Hvala vam lijepa, gospođo Kramer. Hvala i vama, doktore Vukušiću. Ne znam imam li još vremena za jedno pitanje, palo mi je na pamet. Pa dajte da vas pitam, probit ćemo malo termin. To je jedan gledatelj mi je zamolio da pitam. Ako ovo nije ideološki aktivizam, bit će zanimljivo sada vidjeti hoće li Jelena Veljača i njezina ekipa reagirati ako slučajno dođe do, ne daj Bože, do toga da neki migrant zlostavlja u Hrvatskoj neku ženu. Već je dolazilo do toga. Naravno, nećemo generalizirati. Mnogo je zlostavljanja od strane pojedinih migranata u Europi.
zlostavljaju se i djeca, čak ih se zloupotrebljava za ilegalne prelaske granica i tako dalje. Zašto o tome nisu govorili na skupu? Odgovorit ću vam sa prilogom koji ste pokazali. Kada sam vidio sliku Vojka Obrstela kako nasrče na onu gospođu, kada sam vidio nokaut doktorice Čavar, takvi su slučajevi, i da se referiram na prostote koje je, nazovi zastupnik Beljak, izgovorio na račun Ruže Tomašić, to je odavno trebalo biti procesuirano. I opet kažem, nasilje ne poznaje granice, bilo ono izvezano ili uvezano. Hvala vam lijepa, gospodine doktore. Gospođo Kramer, hvala lijepa i vama. S vama smo započeli. Završili smo sa doktorom Vukušićem. Hvala vam na gostovanju, još ćemo vas zvat. Želim vam uspješan rad vaše udruge i uspješnu brigu za djecu za koju brinete. Hvala vam najljepše. Eto, to je bilo sve za večeras. Na kraju, eto, reću i svoje mišljenje o svemu ovome. Najoštrije osuđujemo svako nasilje, naročito nasilje u obitelji, a jednako tako osuđujemo i političku ili aktivističku zlouporabu nasilja i zlouporabu žrtava. Informacija za sutra u 12 sati i 5 minuta. Hrvatski branitelji pozivaju vas na Trg kralja Tomislava u Samobor, gdje će se održati jedan prosvjed protiv zagovaratelja bratstva i jedinstva. Hrvatice i Hrvati, vidimo se u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta, kada će gost Bujice biti jedan vrlo, vrlo zanimljiv čovjek. Doviđenja.